Velika tragedija zadesila je rano jutros brčansko naselje Suljagića Sokak kada je u požaru smrtno stradalo 6 osoba. U uzrocima požara za sada se samo nagađa, a komšije tvrde da su vatru vjerovatno raširile svijeće jer je porodica boravila u kući bez struje. Koliko znamo, šestere su nastradali unutra. Pa znate li nastradale? Pa znamo. Znamo da je djed i nana sa unučadima i ćerka isto ima tu s njima. Ovi ostali su ostali u bolnicu, ne znamo šta se dešava. Dao sam troje ili četvero djece izvadio i skido sa stepenica, sam i mrdevina. Ja sam bio u šoku, počeo sam plakat, počeo dime, počeo gas, vidio sam kad su dole oni počeli da vrište od vatre, ali nismo mogli ništa tu da pomognemo. Kako je za BHRT rečeno, u brčanskoj bolnici u ovoj zdravstvenoj ustanovi hospitalizovano je 8 osoba povrijeđenih u požaru. Hospitalizovano je na odjeljenju pedijatrije 7 osoba, nažalost jedno od 7 osoba je transportovana za Tuzlu, dakle u pitanju je maloljetnik od 5 godina sa izuzetnim i teškim povredama. Također hospitalizovana jedna osoba na odjeljenju hirurgije, za sada je u stabilnom stanju kao i ovih 6 na odjeljenju pedijatrije. Iako se pretpostavlja da je smrt stradalih nastupila uslijed gušenja ugljen monoksidom, okolnosti pod kojima se tragedija dogodila bit će poznate nakon uviđaja i obdukcije tijela stradalih. Policijski službenici policije Brčkog distrikta BiH još provode uviđaj na licu mjesta pod nadzorom dežurne tužiteljice tužilaštva Brčkog distrikta BiH. Utvrđeno je da je u kući vlasništvo lica MB rođenog 1963. godine ukupno 6 lica smrtno stradalo. Radit će se i protiv požarna vještačenja, a naređena je i obdukcija smrtno stradalih lica. Mjesto tragedije obišao je i prvi čovjek distrikta Esed Kadrić, koji je istakao da je ovo nezapamćena tragedija. Došli smo da se postaramo o preživjelima, da organizujemo dženazu za preminule, od koje je troje djece. Vlada distrikta će veoma žurno naći smještaj za preživjele i donijeti odluke da se sanira kuća u kojoj su stradali kako bismo mogli vratiti u njevo mjesto stanovanja. Riječ je o romskoj porodici koja je prema riječima onih koji su ih poznavali živjela na ivici egzistencije bez vode i struje. Grijeli su se na jedan špored, a drva su im donosile komšije.